više snage. Vidiš, kao da sam gladan. Ne želim se više ni igrati. Gdje je moja hrana? O ne! Što čujem? To je Bobijev vrisak. Moj dječak je gladan. Moram ga hitno nahraniti. Samo ukusne krafne, baš sjajne. Oh, čekaj, Bobby je gladan. Morat ću podijeliti s njim. Trčim. Jupi! Čuo sam plać gladnog čovjeka. To je nepodnošljivo. Želim hranu. Hitno mi daj hranu. Hajde, Bobby, napravit ćemo to za tebe. Toliko proizvoda. I to je sjajno. Siguran sam da ćeš mi moći skuhati nešto s tim i još slično tjesteninu. Pa, vrijedi pokušati. Pitam se odakle početi. Vjerojatno ću uzeti špagete. Mislim da ih treba staviti u vodu. Što? To je to. Ali zašto ne stanu? Pokušat ću to napraviti žlicom. Smislila sam nešto. Trebam drugačiji pristup. Jednostavno ću prelomiti špagete napola. Jadna Jane, kako si nespretna? Trebala sam posvetiti više pažnje tebi. Trebaš uzeti špagete, nježno ih staviti u vruću vodu, pričekati malo dok ne omekšaju i potpuno ih uroniti u tavu. Kako? Ne bi trebala učiti djevojčicu. Treba uzeti primjer od profesionalaca. Kuhat ću domaće rezance. Oni su mnogo bolji od kupljenih. Za to će mi trebati premium brašno, jaje i malo soli. Ispravno ću ga zamjesiti i tijesto je spremno. Želim ga obojiti crno i za to ću koristiti tintu sipe. Potpuno je sigurna. Potrebno je samo nekoliko kapi. I sada pomiješamo tijesto i ostavimo ga malo da odmori pod folijom. Nisam siguran da imaš dovoljno vremena za pripremu ovog jela. Imam sve pod kontrolom. Vrijeme je da razvaljam tijesto. To je najteži posao, ali mogu ga obaviti. A sada ću uzeti poseban nož i izrezati tijesto na trake. Pogledaj kako je mekano. Siguran sam da će moje jelo ispasti vrlo ukusno. Posipam tijesto brašnom. Pa, to je sve. Možeš ga skuhati. Ubacit ću ga u kipuću vodu, promiješati i čekati. Glavna stvar je ne dopustiti da se tjestenina zalijepi. Sada je možeš staviti na tanjur. A sada ću pripremiti umak. Po mom mišljenju, plodovi mora idu izvrsno uz tjesteninu. Samo ću pržiti nekoliko malih hobotnica. Izgleda pomalo čudno. Ti to ne razumiješ. To je visoka kuhinja. Dodat ću ovaj umak i to je to. Bobby će to sigurno cijeniti. Mislim da moj dječak više voli kečap. Jane, što radiš? Pokušavam izvaditi špagete iz lonca. Uopće ne izgledaju kao tjestenina. Radije bih rekao da imam složenac od tjestenine. Mislim da je bolje da ih bacim. Došao sam na ideju. Uzet ću kineske rezance. Bobby ih uvijek voli. Otvorit ću ih, dodati začine i zaliti kipućom vodom. Tako volim kuhati. Izgleda jadno. I po mom mišljenju, prilično dobro. Vau, toliko jela. Oči mi skaču. Ne znam ni odakle počet. Mrzim hobotnice. Strašne su. Ali volim tjesteninu s kečapom. Obožavam ovaj umak. Mislim da ga je baka napravila. Kineski rezanci su ugodno iznenađenje. Oduvijek su mi se sviđali. O ne, tako su začinjeni. Zapravo su prilično dobri. Mislim da će pobijediti. Hvala. Što moj dečko sada želi? Evo, skuhaj mi malo pomfrita. Što god kažeš, mali. Nemam pojma što učiniti. Ne brini, Jane. Prvo trebaš oguliti krumpire, a sada ih izrežemo što tanje. Ulij malo ulja i stvorit će ukusnu hrskavu koricu. Uključi štednjak na najjače i pošalji krumpire u tavu za prženje. Čini se da nije komplicirano. Hvala, bako. Pokušat ću to. Uzet ću krumpire i oguliti ih. Čini se da nešto radim krivo. Zašto mi je ostao tako mali komad? Mislim da to neće utjecati na okus. Dakle, sada možemo uliti ulje.
Uključujem ploču i stavljam krumpire. Ne, Jane, nemoj to raditi. Au! Vruće! Kako sam trebala znati za ulje? Bilo je potrebno pažljivo složiti. Brzo. Pokri se. Kuhanje očito nije tvoja stvar. Hajde! Vidjet ćeš, ispasti će dobro. Jane, zbog tebe sam se rastresao i skoro zaboravio na svoje jelo. Moje jelo će opet biti posebno. Napravit ćemo ih od tortilja. Zahvaljujući tome, bit će još hrskavije i ukusnije. Šaljem narezane tortilje u vruće ulje. Pogledaj kako zapršti. Što ti treba? To je sve možeš to dobiti. Kao pravi nahosi. Nedostaju samo začini, ali to ću popraviti. Prvo trebaš poslužiti jelo. Stavljam tostirane komade na crni tanjur. Umjesto začina uzet ću malo sira. Kako ukusno teče. Vrlo je teško odoljeti i ne probat. Dodat ću malo povrća za dekoraciju i to je sve. Skoro sam zaboravio. Treba mi sok od limete. Istaknut će okus. Pogledaj kako je savršeno. Stavit ću ih na tanjur. Wow, a mi takvo jelo odbijamo. Ali moj krumpir ne izgleda dobro. Moram li stvarno sve opet baciti? Čekaj, smislio sam nešto. Trebam dodati začine. Oni će sakriti sve nedostatke. Stavit ću krumpire u zdjelu i obilno posipat po vrhu. Već izgleda malo bolje. Pomiješat ću i to je bilo zabavno. Stavimo to na tanjur. I vidim da se svi trudite. Dobar tek, Bobby. Probaj. Počet ću s ovim. Koliko začina, ne sviđa mi se. Ovo jelo izgleda ljepše. Wow, što vidim? Nachosi? Pa, ovo definitivno nisam očekivao. To je sirni umak. Mrzim ga. Dakle, srednji pobjeđuje. Hvala ti, dečko moj. Wow, ovo su prave torte. Tako je, Jane. Iskoristi ih da mi napraviš tortu. Wow, želim odmah prionuti na posao. Nemam sumnje, jer si još uvijek moja slatka ovisnost. Zato je baka izvrsna u izradi bilo kojeg deserta. Bijeli biskvit se najbolje slaže s kremom od maslaca. Kao što vidiš, moje jelo već izgleda ukusno. Glavni dio posla je završen. Trebaš pravilno izgladiti kremu. A sada ću ukrasiti svoju tortu čokoladnim pločicama. Bobby ih obožava. Što bih još dodao? Smislio sam nešto. Ovi prozračni bomboni. Izgleda savršeno. Ne možeš smisliti ništa bolje. Napravit ću jarke akcente u obliku Skittlesa. To je to, posljednji bombon. Nije li to Nije čudo? loše za domaće pečenje, ali nije kao moj desert. Zaslužuje najbolje slastičarnice u Francuskoj. Jeste li primijetili koliko su moji pokreti sigurni? Sve te godine rada u kuhinji. Sad trebamo prepoloviti tortu. Dodati ću malo kreme na vrh. I za sad izgleda jednostavno. Ali nije gotovo. Vjerujte mi. Dovest ću to do savršenstva. Drugu polovicu torte stavljam na vrh ovako i izrežem sredinu, a sada je postavljam na bok. Podsjeća li te na nešto? Uskoro ću dodati boju i sve ćeš razumjeti. Ljubičasta, plava, da, prava je duga. Kao što vidite, sve sam radio s razlogom. Dajte mi još malo vremena i bit ćete zadivljeni. Emma, kao i obično si smislila neku glupost. Priznaj, samo si ljubomoran na mene. Pogledaj kako je krema glatka. To je pravi prizor. Miješao sam i potpuno zaboravio na svoju tortu. Moram hitno dovršiti. Izgleda pomalo čudno. Kako to mogu popraviti? Ideja. Vrijedi pokušat jer i onako ne može biti gore. Ne razumijem. Zašto ti treba ta stvar na vrhu? To je tajna. Vidjet ćeš sve. Kako ti se sviđa? Wow, vrlo neočekivano. Bobiju se sviđa. Moj dečko, imamo sve spremno. Da, vrijeme je za počastiti se desertom. S užitkom! Koliko slatkih stvari. Wow, prava duga. Okus je jednostavno božanstven.
Sjajno, Ema, bravo. Ima puno čokolade u ovoj torti. Također ukusna. Bako, super je. Ostala je posljednja torta. Izgleda kao ogroman ledenjak. Toliko kreme. Ali pobjeda ipak ide Emi. Evo je. Vrijeme je za zadnji krug. Želim kakao s marshmallowima. Mislim da je lako napraviti piće. Ovo je moj najbolji trenutak. Nemoj donosit zaključke prebrzo, Jane. Nitko to ne radi bolje od bake. Trebat će mi odabrano mlijeko i bogati kakao prah. Stavit ću više kako bi okus bio što čokoladniji. I sada ću to pravilno promiješati pjenjačom. Ovo će ukloniti grudice. I još uvijek nema dovoljno čokolade. Dodajmo cijelu čokoladu. Razlomit ću je na komade. Bako izgleda odlično. Wow. Rekao sam ti. Nemam jednakog u kakao. Uliću ga u svoju omiljenu šalicu. I gotovo. Sretna si rano, Bako. Nikad nisi probala moj kakao. Samo pogledaj ovu teksturu. Savršeno. I bez mlijeka, samo vrhnje. Moram ga dobro izmiksati mikserom da dobijem nježnu pjenu. A sad ću ga staviti na vrh. Da, Skoro sam zaboravila na marshmallove. I malo čokoladnog preliva na vrhu. Pa, priznajem, impresivno je. vjeruj mi, čak i ja to mogu skuhati. Čini se da nešto nedostaje. Tako je, šlag. Trebamo dodati još. Bobby će to sigurno voljeti. Što ako uzmemo i neke Oreo kekse? Mislim da će biti jako lijepo krckati u ustima. Malo bombona također neće škoditi. Vafel tuljci, čokoladni sirup i šarene mrvice za ljepotu. Savršeno. To je definitivno gotovo. Posluži se, Bobby. Nije loše, nije loše. Sjajno. I dalje me ugodno iznenađuješ. Toliko je slatkiša na vrhu. Možeš piti i grickati u isto vrijeme. Savršena ravnoteža, ali neću stati. Bako, to je tvoja šalica. Piće je tako, želim ga isprati nečim. Mislim da će ovo biti u redu. Prilično je bogato, ali svejedno mi se više sviđa prvo piće. Ja sam najbolji. Ako znate kuhati, podijelite svoj specijalitet u komentarima. Sigurno ćemo ga iskoristiti sljedeći put.